Dobar dan, ja sam Mirna Hajnica Fitness učilišta. Danas ću vam prezentirati nekoliko vježbi koje možete napraviti doma ili u parku. Potrebno vam je svega par metara kvadratnih i nekakvo stablo ili zid na koje se možete osloniti. Pozovite i vaše ukućane da s vama rade ove vježbice, a prije uključivanja u organiziranu tjelesnu aktivnost posavjetujte se sa vašim liječnikom. Tjelesna aktivnost ima mnogobrojne zdravstvene koristi. Ono što je bitno za stariju populaciju je da prevenira padove, odnosno moguće frakture, a pozitivno utječe na prevenciju demencije te utječe na psihofizički razvoj. Danas ću vam pokazati nekoliko vježbi koje se koriste u svakodnevnom životu, a nazivamo ih temeljnim obrascima kretanja. Ono što je bitno da naučite kako se pravilno izvode i tokom izvođenja ovih pokreta u svakodnevnom životu osvijestite da ste u pravilnoj poziciji tijela. Kada govorimo o pravilnoj poziciji tijela, glavu držimo u produžetku kralježnice. To znači da ona ne ide niti naprijed, niti prema iza. Ramena su spuštena, zapamtite, uši i ramena su neprijatelji. Kralježnica u svojoj prirodnoj S poziciji, što znači da nema uvinuća u lumbalnom dijelu kralježnice, odnosno da ne guramo kralježnicu prema unutra niti prema van. Koljena su u neutralnoj poziciji, također pazimo da ne idu prema unutra, stopala su otprilike u širini ramena i težina je jednako raspoređena na oba stopala. Sada kada smo usvojili pravilnu poziciju tijela, probajte ju osvijestiti dok radimo vježbe. Ja ću vas još na to podsjetiti. Prva vježba koju ćemo raditi je vježba pregibanja kukova. Stavit ćemo dlanove na kukove, ravnim leđima lagano ćemo gurati kukove prema natrag, idemo u pretklon i podižemo se prema gore. Kada se spuštamo radimo udah, a kada se podižemo radimo izdah. Ono što je bitno prilikom izvođenja ove vježbe da kralježnicu držimo u neutralnoj poziciji i da aktiviramo mišiće trupa. Sada ću vam pokazati ovu vježbu u bočnoj poziciji i zajedno ćemo napraviti 8 ponavljanja. Pokret kreće iz kukova, guramo kukove prema natrag, radimo udah i vraćamo se izdah. Pazimo da je glava u produžetku vrata i kralježnice, aktiviramo mišiće trupa, spuštamo se dolje udah, još 3, dva, i zadnji. Ova vježba dominantno aktivira mišiće gluteusa i donjeg dijela leđa, a koristimo u svakodnevnom životu prilikom podizanja nekakvog tereta sa poda ili kada podižemo vrećice ili nešto slično. Iduća vježba koju ćemo napraviti je vježba povlak. Izgleda slično kao prethodna vježba, samo aktivira mišiće leđa. Vježba izgleda ovako. Početna pozicija je ista kao kod pregibanja kukova. Zadržat ćemo poziciju, spustit ćemo ruke uz tijelo. Udahom podižemo ruke prema gore, izdah, vratimo dolje. Napravit ćemo zajedno nekoliko ponavljanja. Udah, vratimo dolje. Pazimo da su mišići trupa aktivni, da je kralježnica u neutralnoj poziciji i pazimo na poziciju glave i vrata. Još 2 puta. Ova vježba dominantno aktivira mišiće leđa, a koristimo u svakodnevnom životu kada povlačimo prema sebi recimo vrata ili nekakav konop. Iduća vježba koju ćemo raditi je vježba čučanj. Stopala su u širini ramena, težina je jednako raspoređena na obje noge. Guramo kukove prema natrag, istovremeno savijajući koljena. Vježba izgleda ovako. Staću u bočnu poziciju i napravit ćemo zajedno 8 ponavljanja. Pazimo da tijelom ne idemo previše u pretklon.
da nam koljena ne idu prema unutra i da su mišići trupa aktivni. I još jedan. Vježba aktivira mišiće kvadricepsa, te ju koristimo u svakodnevnom životu kada se spuštamo isto tako kako bi podigli nekakve vrećice recimo koje nosimo sa tržnice ili neki drugi teret sa poda. Iduća vježba je vježba potisak. Sada pronađite nekakvu oslonačnu površinu, bilo da je to nekakva klupica, zid ili stablo, pa ćemo krenuti na izvođenje ove vježbe. Kada pružimo ruke, vrhovi prstiju lagano dotiču podlogu. Dlanove namjestimo tako da su malo ispod razine ramena, okrenemo se glavom prema podlozi, udahom se spuštamo prema podlozi i izdahom se odgurujemo. Pazimo da laktovi ne idu previše prema van, napravit ćemo zajedno 8 ponavljanja. Pazimo da su mišići trupa aktivirani. Da se ne uvijamo u lumbalnom dijelu kralježnice. Još 3. Udah prema podlozi. Izdah, odgurujemo se. I zadnji. Ova vježba dominantno aktivira prsne mišiće, a u svakodnevnom životu ju koristimo kada guramo predmete od sebe ili recimo kada se ustajemo iz kreveta pa koristimo svoju ruku kao oslonac. Ove vježbe su za većinu populacije zdrave i bez rizika, no svakako savjetujem ako osjetite nekakvu bol da prekinete sa izvođenjem. Uključite ih u vašu svakodnevnu rutinu, bilo da ih radite ujutro, tokom dana ili navečer. Vi odaberite. Isto tako, pozovite vaše bližnje da s vama vježbaju i da budete zajedno aktivni i zdravi.